Ajde pokaži mi prvo kako kažeš bjaaaazi pa ću ti dokatiti. Bjaaaazi. A rukom? Bjaaaazi. A rukom šta se radi? Bjaaaazi. Aj ti. Bjaaaazi. Aj opet. Bjaaaazi. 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 Mama kaže. Pa mama i tajo kažu bjaaaazi. Aj ti kaži bjaaaazi. A koga ti najviše voliš na svijetu? Anu. Koga? Anu. Anu? Koju Anu? Presvuka. A Ana te presvukla? Koja Ana te presvukla, sine? Šemo popio. Kod djece. Obio si kod djece i Ana te presvukla? Okej. Okay. A koga najviše voliš? Koga najviše voliš na svijetu? Nisi rekao koga najviše voliš na svijetu? Anu. Koju Anu? Ja ga Ana presvukla. Pa kad te Ana presvukla? U 8. U 8? O, dobro sine, nisam znao da te Ana presvukla u 8.